Josip ima posla, mora raditi. I nemoj me nervirati. Ako će neko iz naše kuće biti dječji konač, to biti Josip. Gotovo. Ma nema šanse, stari, šta ti? Pa ne zanima mene politika. Ljudi moji, njega ne zanima. To je odlično. Onda smo riješili stvar. Damir je predsjednik odbora. I normalno, brate, da nas on predstavlja. Predsjednik odbora, neš ti profesije. Moj Josip je najbolji obrtnik bogati u našem mjestu, jer ima svoju robnu marku i odi. Sam osmislio čovjek. Vedi kako on sad sebi sve zasluge prisvaja, sebi svom sinu. A šta je Dijanca tu napravila? Opet ti. Ajde, molim te, pusti me na miru, bogati. Ako hoće biti neko vješnji, bit će Josip gotovo. E, bogat, neće, neće biti moj Damir. Ma ne može. E, vidit će. Damir neće, Damir. Neću ni ja. Josipe, čekaj. Damire, ma stani bogat. Damire, ti Josipe! Damire!